Seletinsko proročanstvo. Knjiga koja se javlja jednom u životu i zauvijek mijenja postojeći pogled na svijet. U kišnim prašumama Perua otkriven je drevni rukopis u kome se nalazi 9 ključnih uvida o samome životu, uvida koji vode čovjeka ka sveopštem duhovnom preporodu na zemlji. Zasnovano na drevnoj mudrosti, celetinsko proročanstvo vam pomaže da uspostavite vezu između onoga što trenutno doživljavate i omogućava vam da vidite šta će se desiti u narednim godinama vašeg života. Ova nezaboravna priča odiše avanturom i novim otkrićima, ali je isto tako i vodič do istančanog zapažanja i odgovara na pitanje gdje se i zašto nalazite u životu i usmjerava vas ka novoj energiji i optimizmu. Celetinsko proročanstvo jedna je od prvih knjiga koju sam barem 3-4 puta pročitao još u ranoj mladosti i koja me je potaknula na daljnja istraživanja. Da razmotrimo ukratko tih 9 čuvenih uvida, jedan po jedan. Prvi uvid. Ponovo otkrivamo da živimo u svijetu punom tajni, punom iznenadnih slučajnosti i sinhroniziranih susreta koji se čine sudbinskim. Drugi uvid. Što nas je više svjesnih ove misterije, stvorit ćemo potpuno novi pogled na svijet, redefinirajući svemir kao energijski svijet. Treći uvid. Otkrit ćemo da se sve oko nas, sva materija, sastoji od božanske energije koju počinjemo vidjeti i razumijevati. Četvrti uvid. Iz ove perspektive možemo vidjeti da su se ljudi uvijek osjećali nesigurnim i odvojenim od svetog izvora, te su pokušavali uzimati energiju tako što su kontrolirali druge. Ova borba je odgovorna za sve ljudske sukobe. Peti uvid. Jedino rješenje je da se njeguje osobni odnos, ponovno povezivanje sa božanskim, duhovna transformacija koja nas ispunjava neograničenom ljubavlju, proširuje i produbljuje našu percepciju i doživljaj ljepote, uzdiže nas u viši svijet i kontakt sa našim istinskim, cjelovitim bićem. Šesti uvid. Kroz ovu svjesnost možemo se osloboditi vlastitog modela kontrole i otkriti specifičnu istinu, misiju koju smo ovdje došli podijeliti, a koja će pomoći da čovječanstvo evoluira na novu razinu postojanja i stvarnosti. Sedmi uvid. Tokom ostvarenja te misije možemo otkriti unutrašnju intuiciju koja nam pokazuje gdje da idemo i šta da radimo. Ukoliko je pozitivno protumačimo, ona nam može donijeti tok smislenih slučajnosti, sinhroniciteta koji otvaraju vrata odvijanja naše misije. Osmi uvid.
Kada nas dovoljno uđe u ovaj evolutivni tok, uvijek dajući energiju svima koje sretnemo, izgradit ćemo novu kulturu gdje će naša tijela evoluirati u više nivoe energije i percepcije razumijevanja. Deveti uvid. Na ovakav način učestvujemo u dugom putu evolucije od velikog praska do konačnog životnog cilja da naša tijela pretvaramo u čistu energiju iz generacije u generaciju dok ne budemo mogli ući u nebesa koja ćemo konačno moći vidjeti. Celetinsko proročanstvo ima i nastavak koji se zove deseti uvid, ali o tome neću praviti video. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!